Pozdrav svima, moje ime je Darija Valter iz Udruge Plantaža koja na području Osijeka djeluje već 600 godina. Do sada smo ostvarili više od 100 aktivnosti i projekata koji se bave raznim područjima, poput promicanja kreativnosti i umjetnosti, ekologije i održivog načina života, ali i društvenog poduzetništva te cirkularne ekonomije. Sretni smo što smo do sada ostvarili brojne suradnje s organizacijama civilnog društva iz Hrvatske, ali i susjednih zemalja, te s pojedincima koji svojim primjerom mijenjaju svijet na bolje. Upravo su te mreže i ta poznanstva, kao i iskustvo u razvijanju i provođenju ideja, uz naravno naše članice i članove, te sve simpatizere udruge, naša najveća vrijednost. A naša uloga u ovoj situaciji je kao i kod većine. Prvenstveno briga o sebi i svojim bližnjima, poštivajući naravno sve mjere opreza, no to je i odgovornost koju imamo prema zajednici, koju bi zapravo svatko od nas u ovom trenutku trebao osvijestiti. Jer ova situacija svakako je jedan od najvećih izazova s kojim smo se do sada susreli, no i ona će proći. A brojna pitanja će tražiti svoje odgovore i rješenja kada se to dogodi. Zbog toga je važno uključivanje građana u zajednicu, briga o svakom pojedincu, detektiranje problema i rješavanje istih u zajedničkim aktivnostima u kojima svatko od nas može sudjelovati. Od, na primjer, online grupa podrške za one kojima je pomoć potrebna, bilo u vidu kupovine namirnica ili pak u osmišljavanju zabavnih i kreativnih rješenja kako bi nasmijali one koji nažalost ne mogu izići iz svojih domova, ali i podržati sve lokalne OPG-ovce, dizajnere i umjetnike. Ova situacija, ili da se bolje izrazim, ovaj izazov pogađa sve nas. Pokažimo stoga svoje najbolje lice.